Dobar dan svima, još jednom. Ja zahvaljujem organizatorima upravi Trisomija 21 i našim makarskim domaćinima što su nam evo ukazali i dali priliku da barem iznesemo jedan mali dio, prezentiramo ono što radimo sa djecom za Down sindromom, dio Brain Gym programa koji u Hrvatskoj provodimo zadnjih 3-4 godine. Tko, zašto i kako je uopće osmislio Brain Gym program? To su bili Paul Benson i njegova supruga Gail koja mu se kasnije pridružila. Ali sama priča kreće još od kada je Paul bio maleni dječak koji je odrastao u jednom vrlo kreativnom okruženju, jedne kreativne obitelji. Međutim, kada je ušao u školski sustav koji je bio nekreativan i nije mu dozvoljavao da se izražava, tada su se pojavile teškoće. U početku su te teškoće bile vezane isključivo uz govor, pisanje i čitanje. Sve do jednog ljeta kada odlazi u ljetni kamp gdje se počeo baviti plivanjem i naučio plivati. To je bio presudan trenutak kada je shvatio, osjetio je svoje tijelo, da kretanjem i putem pokreta svoga vlastitog tijela može naučiti nešto novo. Od tada nekako sve kreće u njegovom životu, sa 10 godina je naučio i čitati i pisati, završio je osnovnu školu, srednju školu, fakultet i usmjerio se u tom radu osmišljavanju programa koji će poticati kretanje. Danas se program Brain Gyma provodi u preko 80 zemalja svijeta. Mi imamo evo nekako privilegiju da se provodi i u Hrvatskoj. Provodi se zadnjih 30 godina i jedna od najpoznatijih uzrečica gospodina Denisona je ta da kretanje otvara vrata učenju. Samo kretanje je znači temelj cijele metode Brain Gyma. Ona se cijela temelji na kretanju našeg tijela. Zašto? Zato jer kretanjem aktiviramo sve dijelove našeg mozga koji tada može učiti nešto novo. Tako integrirano djelovanje svih dijelova našeg mozga dovodi do poboljšanja naše opće motoričke koordinacije i grube motorike, i fine motorike, i grafomotorike, dovodi do poboljšanja pažnje, zapamćivanja, pamćenja, koncentracije, logičkog mišljenja, razumijevanja, organizacijskih vještina kod osoba, emocionalne ravnoteže, ali isto tako dovodi do poboljšanja školskih vještina kao što su čitanje, pisanje, matematičke i jezične vještine. Isto tako djeluje na smanjenje napetosti i hiperaktivnosti. Ovaj znak koji se iscrtava je nekako simbol Brain Gyma. On simbolizira ljudski mozak, njegovu lijevu i desnu polovicu, koje bez integriranog djelovanja, znači zajedničkog djelovanja, nismo u stanju optimalno funkcionirati. Naziva se u Brain Gymu lijena osmica i kažem jedan je od simbola općenito Brain Gyma. Teme Brain Gyma su 26 pokretnih aktivnosti koje se dijele u tri skupine. To su pokreti preko središnje linije tijela, energetske vježbe i stavove produbljivanja i postupci izduživanja. Evo ovdje imate mali sličice na kojima se vidite aktivnosti. Da bi, sad pogledajte ovaj jedan pa drugi. Da bismo nekako izbjegli ove dvije krajnosti za koje smo primijetili
da, općenito, i kod djece, ali isto tako i kod djece sa Down sindromom postoje ona krajnost gdje su djeca vrlo motorički aktivna, hiperaktivna, ne mogu se, teško se koncentriraju na neki zadatak, do one krajnosti gdje su djeca poprilično inertna, troma, nerazgovorljiva, nekomunikativna. Cilj nam je na nekakvoj liniji postaviti i naći onu sredinu i njihovo optimalno funkcioniranje. Zato smo se za cilj u našem radu i korištenju prenčim metode ili programa postavili da naša djeca budu sretna, vesela, zadovoljna, motorično sretna, socijalizirana, komunikativna, uspješna u školskim vještinama, otvorena i spremna za cjeloživotno učenje i samostalan život, što mislimo da je jedan od najbitnijih dijelova. Kako dolazimo do tog cilja i kako provodimo Brain program? Sam temelj, rekli smo da je pokret i sve aktivnosti koje izvodimo se baziraju na kretanju i pokretu. Uz pokret koristimo vrlo često glazbu, koja je vrlo stimulativna. Sve to zajedno integriramo kroz igru i različite priče koje adaptiramo prema dobi ili onome što djeca vole. Kroz likovno izražavanje, uz korištenje didaktičkog i senzornog materijala i vode. Zašto vode? Zato jer naše tijelo, obzirom da je sastavljeno od vode, kao i naš mozak, ne može optimalno funkcionirati niti učiti nešto novo ako nije dovoljno hidratizirano. Kroz ove fotografije koje slijede, pokazat ću vam jedan mali dijelić toga kako to izgleda u praksi, uz nazive aktivnosti koje se provode. Ne znam koliko vidite, koliko vam smeta svjetlo. Moždane tipke, ljuljačka. Ove moždane tipke obično koristimo na početku naših aktivnosti, kojima potičemo nekako protok, kojima se potiče protok kisika kroz tijelo i spremnost organizma na učenje. Zatim je ovdje ljuljačka, križna bivanja i ljene osmice, za koje smo rekli da su nekako simbol trendžima. I sada naravno postoje različite varijante kako izvoditi određene aktivnosti i ljene osmice i križna gibanja. To sve ovisi dalje o našoj mašti i kreativnosti. Ovo što se sada iscrtava se naziva dvostruko ili obostrano šaranje, pri čemu se koriste istovremeno lijeva i desna ruka. I to moram priznati da je jedna od aktivnosti koju djeca s Down sindromom najviše vole. Kako svi imaju u sebi jednu kreativnu notu, tako jako se vole izražavati crtežom i likovnom općenito. I ovako to onda izgleda u praksi. Nastaju prava mala umjetnička djela. Na kraju nekako provođenja aktivnosti rade se trbušno disanje i plaćanja gdje se djeca malo umiruju i pripremaju na neko novo učenje, pisanje zadaća, usvajanje nekih novih sadržaja. Ovdje smo vam pripremili jedan mali, kratki prikaz kako smo kroz Snjeguljicu, kroz dio priče o Snjeguljici sa djecom sa Down sindromom nekako integrirali u to brain gym aktivnosti. Oh,
smo pokušali jedan mali dio dati samo toga što se provodi unutar Brain Gym programa. Sam Brain Gym je vrlo široko područje i postoji jako puno podprograma. Nadam se da ste evo dobili bar malu sliku toga što radimo sa djecom Down sindromom koristeći ovaj program i kao onaj krajnji rezultat koji smo ovih godina kad koristimo program vidjeli je to da su naša djeca zaista napredovala u puno segmenata.